Pravili su haos. Fizički obračuni u reality programima postali su nažalost sve češće i na pojava. Mnogi nasljednici koji su pokazivali silu pred kamerama nisu se zbog toga smučili publici, već naprotiv stekli još veću popularnost. Jedan od njih je Miki Đuričić koji godinama važi za reality učesnika sa velikim brojem fanove i ogromnom podrškom. To se nije promijenilo čak nikada je u zadruzi dva pretuka u Suzano Perović i Nadeždu Biljić, zbog čega je osuđena kaznu kućnog zatvora koju i dalje služi miki je međutim i dalje je obožavan u narodu i veliki broj ljudi ga podržava što je za svaku osudu. Još jedan miljenik među naseljnicima jeste Vladimir Tomović. Vladimir i zadrugi dva izbočajnji je Rina na Aleksandru Subotić. I Filip Đukić imao ispade pred kamerama u Zadruzi jedan odgurno i je bacio na pod svoju tadašnju devojku Marijanu Smiljanić. Da li će biti još nekog? Ostaje da se vidi.